kamena, zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje, i po svitu o tebi govore. Cijenjeni gledatelji, vrijeme je za emisiju Medulinska kronika. Večeras u emisiji donosimo razgovor s načelnikom općine o proračunu za 2024. godinu. Govorimo o rekonstrukciji sportske dvorane i dječjeg igrališta u Banjolama, posjetili smo košarkaški klub Medulin, najavljujemo Vižulu Art Atelje, kao i obilježavanje Svjetskog dana turizma na Vižuli. Ostanite uz nas. U općini Medulin u tijeku je kreiranje proračuna za 2024. godinu. U izradu ovog vrlo važnog dokumenta lokalne vlasti redovito uključuju i mještane. Što se tiče mještana, mještani su ove godine predali nešto manje zahtjeva putem društvenih mreža. Tu je bilo 80 zahtjeva, ali kod našeg referenta za gradnju koji je svakodnevno na terenu, imali smo nekih otprilike dodatnih 100 zahtjeva, te smo upravo danas i ovih dana prolazimo kroz te zahtjeve i gledamo što će se staviti u proračun za 2024. godinu po prioritetu, a ostalo će se predvidjeti u planovima za 2025. i 2026. godinu. Koliko su vam zapravo važni te njihovi interesi, imamo li već neke primjere koje ste uvrstili prijašnjim godinama? Pa evo, prijašnjih godina možemo reći da je uvrštena prometnica u ulici Sad, riješene su prometnice u Medulinu iza škole gdje je napravljena mala zaobilaznica, takozvana, kako se interno kod nas zvala, ali u biti to je normalna prometnica sa dva kolnička traka i obostranim nogostupom u dužini nešto manje od 600 metara. Također dolaze zahtjevi za izgradnju vodovodne mreže, fekalne kanalizacije gdje je naša komunalno društvo, odnosno društvo za javnu odvodnju, stavlja to u svoje programe za gradnju za sljedeću godinu i na taj način ispunjavamo želje i zahtjeve naših mještana. Što se tiče ostalih kapitalnih projekata, znamo li koji su to projekti za 2024. Pa evo, sada već u 2023. godini po donošenju rebalansa treba potpisati ugovor sa firmom Ceste d.o.o. gdje će se ići u nastavak izgradnje biciklističke staze od naselja Volme pa do same Ščuze. Također na ITU mehanizmima kandidirat ćemo izgradnju biciklističke staze u cijeloj dionici, odnosno duž cijele trase od Premanture do grada Pule. Isto tako imamo projektiranje i izgradnju biciklističke staze Medulin Pula. Želimo ulagati i u biciklističku infrastrukturu, pošto svake godine dobivamo kroz turističku zajednicu sve više i više upita od strane turista što se tiče te biciklističke infrastrukture i izgradnje biciklističkih staza. Također čeka se još uvijek prijedlog ugovora za potpisivanje za dodijeljena bespovratna sredstva za izgradnju doma za umirovljenika u Medulinu gdje će biti kapacitet doma u 24-satnoj njezi 91 korisnik, dok će 50 korisnika biti u dnevnom boravku. I po objavi samog proračuna mještani će svakako pronaći svoje prijedloge koje su predložili općini Medulin gdje će se tu i uvrstiti. A kad smo već kod staračkog doma, tu je taj dio je vezan, odnosno uvijek je komunalna izgradnja, održavanje usko vezana sa upravnim odjelom za prostorno planiranje i zaštitu okoliša. Također i ovdje imamo novosti. Napravit ćemo modernizaciju prostornih planova tako da će se prostorni plan uređenja općine Medulin raditi kroz e-planove gdje se još uvijek čeka od ministarstva daljnji napuci i prilagodba i vjerujem da ćemo biti jedni od prvih u Republici Hrvatskoj koji će postupati po
tim novim programima, odnosno po e-planovima, digitalni, i isto tako moramo reći da trenutno su u izradi tri plana. Na području općine Medulin to je UPU Glavica, UPU Premantura Zapad, koji je gdje su odrađene javne rasprave, te se čeka finaliziranje još nekih sitnih stvari od projektanata, tako da možemo ići u sljedeću javnu raspravu, i dugo očekivani plan koji je započet prije puno godina, sada ga se finišira, pri kraju je, te očekujemo da ćemo negdje krajem 10. mjeseca, početkom 11. mjeseca izaći na javnu raspravu, a to je urbanistički plan uređenja naselja Medulin. Što se tiče građevinskih dozvola, ubrzali ste i taj proces izdavanja građevinskih? Tako je, u 5. mjesecu došlo je novo vodstvo na pročelničkoj poziciji, tu je pročelnica Sanja Folo, koja je posložila svoj tim, djelatnike koji su bili unutar tog odjela. Dolaskom, kao što mi je rečeno, tu je bilo velikih zaostataka što se tiče izdavanja građevinskih dozvola. Sad kad je novi tim formiran, građevinske dozvole izdaju se promptno, te ukoliko je od predaje zahtjeva i sva potrebna dokumentacija uredna, kroz otprilike 2,5 mjeseca dobije se građevinska dozvola. Također na tom dijelu zaposlena je i dodatna osoba za legalizaciju, pošto su nam prije od početkom godine otišle iz tog dijela djelatnici. Zaposlena je nova osoba, te će se sada uhvatiti i u koštac sa rješavanjem rješenja o izvedenim stanjima, odnosno legalizacijom bespravno izgrađenih objekata. Nakon što smo pogledali statistiku zaprimljenih i riješenih predmeta, moram reći stvarno da sam izuzetno ponosan na djelatnike koji trenutno rade u upravnom odjelu za prostorno planiranje i zaštitu okoliša, te ih ovim putem pohvaljujem. Vjerujem da će biti takvi i u budućnosti, jer stvarno općini Medulin trebaju izuzetno marljivi i kvalitetni ljudi kako bi ovako prosperitetnu općinu doveli do samog savršenstva i unapređivali sa vremenom u kojem živimo. U narednim danima započeti će radovi na dječjem igralištu u Banjolama kraj Platane. Vrijednost rekonstrukcije igrališta je 100.000 eura, a novo ruho igralište bi trebalo dobiti do kraja ove godine. Financijska sredstva osigurana su u sklopu natječaja koje je raspisao Lagur, lokalna akcijska grupa u Ribarenju. Cijeli ovaj koncept dječjeg igrališta, odnosno rekonstrukcija ovog dječjeg igrališta, rađen je u suradnji sa mjesnim odborom Banjole, a cilj je bilo zadržavanje zelene oaze u neposrednoj blizini mora u Banjolama i da se zadrži što više zelene površine kako bi i starija djeca ovdje mogla dolaziti u ovaj park te igrati nogomet kao što ga igraju do sada. Cilj ovog projekta bila je zamjena postojećih dječjih igrališta novima, sigurnim dječjim igralištima. Sam brod, odnosno sama igrala u vrijednosti su 65.000 eura plus PDV i vjerujemo da će se naši mališani, a i oni malo stariji, zabavljati ovdje na ovom dječjem igralištu kad se rekonstruira, te da će dolaziti ovdje sa svojim roditeljima. Neka igrališta već su obnovljena, neka još uvijek čekaju obnovu. Kada će i što je sljedeće na rasporedu za obnovu? Tako je, sada rješavamo dječje igralište u Banjolama, nakon toga rješavamo veliko dječje igralište u Medulinu na cesti za autokamp Medulin, a završit će se i postojeća dječja igrališta gdje smo postavili nove sprave, radit će se gumene podloge, odnosno antistres podloge, te hortikulturalno uređenje samih tih igrališta. Više od 80.000 eura vrijednost je rekonstrukcije ove sportske dvorane u kojoj se nalazimo. Oko 30.000 eura dati će ministarstvu za potrebe rekonstrukcije iste, a što će rekonstrukcija obuhvatiti saznajmo u sljedećem prilogu.
Ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac i načelnik općine Medulin Ivan Kirac u Zagrebu su potpisali ugovor o sufinanciranju građevinskog zahvata i opremanja sportske dvorane Banjole. U sklopu rekonstrukcije zamijenit će se postojeća plastična rupičasta podloga gumenom podlogom. Zamijenit će se cerade koje predstavljaju zidove, to jest opšav same dvorane, sendvič panelima vatrootpornim. Te će se dodati još sanitarni čvor, montažni objekt sa sanitarnim čvorom i montažni objekt koji će predstavljati slačionice za sportaše i učenike osnovne škole u Banjolama. Uz to zamijenit će se rasvjeta unutar same dvorane sa LED tehnologijom kako bi ostvarili što veće uštede. Imamo li neke informacije kada će započeti radovi, odnosno kada će ova dvorana biti rekonstruirana? Dvorana bi trebala biti rekonstruirana do ožujka 2024. godine, tako da sada u skorije vrijeme raspisat će se nabava te će se krenuti u realizaciju ovog projekta. Koliko je stara ova balon dvorana i kolika je bila potreba za njenom rekonstrukcijom? Pa balon dvorana ima nekoliko godina, ali potrebno je zamijeniti te opšave plastične koje jesu zbog toga što se neovlašteno ulazi, odnosno reže se sam taj opšav i ulazi se neovlašteno u sam prostor ove dvorane. Na taj način zamjenom tih opšava sa sendvič panelima želimo spriječiti neovlašteni ulazak u samu dvoranu kako bi mogli što bolje kontrolirati sam ulazak u dvoranu i očuvanje svih sprava koje su tu unutra. Jeste li zadovoljni općenito sportskom infrastrukturom na području općine Medulin ili ima još nekih stvari koje treba izmijeniti? Pa naravno da ima stvari koje treba izmijeniti. Želimo nadograđivati sportsku infrastrukturu jer želimo da naši mladi naraštaji, odnosno naši mladi, počnu se baviti sportom jer svi znamo da je u zdravom tijelu i zdrav duh. Nastavljamo sa sportskim temama. Dokaz da Medulinci vole sport je i košarkaški klub Medulin koji je osnovan prije 3 godine. Najmlađi košarkaši iz Medulina treniraju 3 puta tjedno u dvorani osnovne škole dr. Mate De Marina. Košarkaški klub Medulin trenutno broji oko 30 aktivnih članova. U klubu postoje 2 selekcije, dječaci i predkadeti, kao i škola košarke. Ideja za osnivanjem kluba stigla je od strane dugogodišnjeg profesionalnog košarkaša. Ideja se meni nametnula sama po sebi, obzirom da sam se bavio profesionalnom košarkom godinama i nekako pri zalasku karijere ideja mi je bila sa curom doći živjeti ovdje i znao sam da nema košarkaškog kluba, a kroz odrastanje i to sve kako sam odrastao u Puli, znam da su uvijek klinci sa područja Medulina uvijek išli u nogomet i onda mi je bilo ideja zašto ne napravi košarkaški klub, dati mi još jednu priliku u nekom drugom sportu, a samim time su napravili novu dvoranu, tako da su i uvjeti za rad super, tako da eto sve tako neka priča. Čini li se i vama da je nekako košarkaš sve više ulazi u živote mladih? Vidimo li ih sve više na igralištu ili ne? Pa ne znam, ja bih u svakom slučaju rekao da je prije to bilo jače kad smo mi bili djeca, recimo čisto iz perspektive neke, recimo i reprezentacija naša je u to vrijeme radila nekakve uspjehe na velikim prvenstvima, što trenutno i nije slučaj, ali mislim da je i dalje košarka je među 3 najjača sporta u državi, tako da definitivno ima smisla. Ne. Što se tiče publike, je li moguće privući Medulince na tribine? Ha, mislim, roditelji su uvijek tu najveći suport, tako da uvijek imamo nešto ljudi na tribinama koji navijaju za nas, tako da da. Trenutno radimo i na suradnji s osnovnom školom u Medulinu i voljeli bi privući što više djece u klub. Istaknuo je tako Pušić. Prošlu sezonu smo se natjecali u županijskoj ligi sa dječacima i predkadetima, tako da da, mislim, tu je sve na bazi Istre. Jeste li bili zadovoljni rezultatima? Pa, obzirom da nam je 2. godina, smo bili zadovoljni. 1. godine smo dosta lošije izgledali, ali to je sve normalno jer su klinci tek krenuli trenirati košarku, a već 2. godina se vidio napredak i tu je već bilo i nekih pobjeda i tako. Želju da sudjeluju na natjecanjima imaju i mladi košarkaši. Što ovako voliš najviše na treningu raditi? Šutati i igrati. S drugim.
došli ovdje puno prijatelja, zašto bi pozvali drugu djecu da dođu u klub? Zato jer je zabavno i možete puno toga naučiti ovdje. Jesi li imao priliku sudjelovati na nekim utakmicama? Da. Kako je igrati košarkašku utakmicu? Super, odlično. Bi li ih trebalo biti malo više? Pa možda da. Zašto si se odlučio priključiti košarkaškom klubu Medulin? Zato jer mi je blizu, živim ovdje blizu i sviđa mi se treneri svi ovdje. Imam društvo u Medulinu. Jesi li zadovoljan uvjetima u klubu? Vidiš li nekog mjesta za napredak? Pa dobro je, samo bi trebalo malo više ozbiljnosti na treningu i to je to. Kada si zavolio košarku, jesi li se bavio nekim drugim sportovima ranije? Da, bavio sam se nogometom, atletikom i veslanjem prije ovog, ali sad mi je košarka glavna ljubav. I dok su Daniel i Gabriel već iskusni igrači, u dvorani smo sreli i nešto mlađe igrače, koji su na parketu napravili prve košarkaške korake. Vito, koliko imaš godina i kada si se počeo baviti košarkom? Imam 7 godina i počeo sam se baviti košarkom danas, ja sam novi. Danas ti je prvi trening. Kako je tebi na treningu? Dobro. Zašto si odlučio doći na trening košarke? Jer sam mislio gledati prijatelja, ali onda me trener pitao da li ja hoću probati, ja sam rekao da. I kako se osjećaš kada si isprobao to? Dobro. Je li tebi možda danas prvi trening ili nije prvi? Ja sam počeo prije 3 tjedna. Prije 3 tjedna, isto si dosta novi, ali nisi odustao? Ja nisam odustao. Zašto je tebi lijepo ovdje? Jer kad sam gledao druge kako treniraju, mene interesirala košarka pa sam želio probati. I što ti je najbolje kod košarke trenutno? Meni je najbolje kod košarke driblati i zabijati koševe. Vidiš sebe u košarci, hoćeš li ostati ovdje i trenirati? Da, hoću. Hoćeš li poslati poruku nekima koji razmišljaju još uvijek da li doći na trening ili ne? Hoću. Ajde, što biš im ti poručio? Ja bih im poručio da dođu i da probaju ovu najbolju košarku. Zašto si se ti uključio u košarku? Jer igrao sam nogomet i svi su mi se rugali i nisam više htio nogomet. Pa sam htio košarku. Zašto su ti se rugali? Jer nisam znao dobro igrati. Sad sam našao sport koji znam igrati. Jesi li zadovoljan i sretan? Jako. Imaš puno prijatelja? Da. Zašto bi druge pozvao da dođu na košarku? Jer želim vidjeti njih kako igraju, želim se družiti s njima. Trenersku palicu u školi košarke drži Dominik Lonzar. Dakle, škola košarke, od koliko godina se može upisati? Kreće, znači, od 8. godine do neke 10. I dječaci su od 10. do 12. Treba li imati nekog predznanja, što je potrebno da se dođe na trening? Samo dobra volja, da se želi trenirati, naravno, i to je bilo to. Sve ostalo ćemo naučiti. Jeste li zadovoljni brojem članova koje privlači škola košarke? Pa onako, nismo baš još se trudimo oko toga. Pokušat ćemo raznim projektima priući djecu, jer nam je cilj da uče košarku, da imaju zdrave navike. Koliko je zapravo košarka zdrav sport za tijelo, za koncentraciju? Poprilično, jer se koriste i ruke, noge i glava. Što je ono što pokušavate prenijeti najmlađima ovdje? Ovdje, znači, prvo zdrave navike, da se djeca kreću, druženje i da imaju, naravno, prijateljstva cijeli život kroz sport. Volim raditi stvari bez lopte. Bez lopte? A voliš trčati? Pa i ne baš. Igraš li košarku i na igralištu kada nema treninga? Pa ne. Zašto? Pa eto. Zato sam kući. Pa nemate neki dogovor ovako, ekipa s treninga, da se nađete i da igrate? Pa neke pute jesmo, da. I što ti najbolje u košarci? Pa najbolje mi je da se družim sa prijateljima i da učim i san mi je da postanem najbolji košarkaš. Ko je po tebi najbolji košarkaš? Imaš li neki uzor? Michael Jordan. Hvala ti puno. Kada smo već kod košarkaških uzora, imaš li ti nekog uzora? Da. LeBron James, Jordan, Michael. Voliš li gledati košarku na televiziji? Da. Koliko često? Pa možda 3 puta tjedno. Tri puta tjedno imate i treninge, je li to dovoljno? Ja još treniram još jedan sport. Oj, stolni tenis.
I to sve uspiješ uskladiti? Da. U školu? Koji razred ide? Peti. A kako možda da daš neki savjet školarcima koji misle da se ne stigne trenirati i učiti? Pa stigne se ako samo riješiš prvo sve kad dođeš kući. Kako vam je na treninzima? Što najviše volite raditi na treningu? Igrat na kraju treninga. Jeste li imali priliku sudjelovati na nekim utakmicama ili niste još? Da, jesu. I kako je to igrati neku utakmicu? To se puno ozbiljnije? Da. Igrate li košarku inače ovako i kada nema treninga, da li se nađete na igrali? Da. Koliko često? Pa, skoro uvijek. Da. Ili više sjedite za kompjuterom? A ne. Okay. Ja van imam koš, pa se nekad malo igram, ali rijetko kad budem na igralištu. Alfa i Omega kluba otkrio nam je za kraj i buduće planove. Plan je samo biti konstantan, skupi što više djece, maknuti s ulice, dovesti ih u dvoranu i to je to. Nadamo se, kao što sam rekao prije, još koju selekciju formiti kroz godine, jednog dana možda i seniorski tim, ali o tom potom, vidjet ćemo. Hvala vam puno. Hvala vama. U subotu 30. rujna na poluotoku Vižula održat će se posljednji ciklus radionica u sklopu projekta Vižula Art Atelje. Riječ je o projektu koji se održava treću godinu za redom, a ovogodišnji Art Atelje započeo je 2. rujna. Kroz ciklus radionica brojni građani imali su priliku sudjelovati u radionicama izrade antičke keramike, antičkog mozaika, antičkog nakita od stakla i slično. I ovaj tjedan imamo znači taj antički nakit od keramike pod vodstvom Sare Pancun. Radionice su nam bile popunjene u stvari odmah na početku kad smo oglasili radionice, znači to je još negdje početkom rujna, tako da se ljudi ne mogu uključiti, ali daleko od toga da mogu proći, mogu prošetati, mogu vidjeti u tom ambijentu gdje in situ možete nekako osjetiti tu rimsku povijest i taj dio. Osobe koje su prijavljene na radionicu imat će priliku raditi reinterpretaciju nakita koje je nađen na Vižuli, a kada se to izrađuje točno na lokaciji, onda sve zajedno stvara dodatni doživljaj, naglasio je tako Fabris. Samo završnica projekta je u subotu 7. listopada u centru Šantadur, gdje ćemo imati završnu prezentaciju svih ovih radionica sa jednom malom rimskom gozbicom. Početna rimska gozba je bila stvarno veličanstvena, tu je zaslužena udruga Sakramenski koja je partner nama u ovom projektu i svega ovoga ne bi bilo bez potpore općine Medulin koja već drugu godinu je poticala ovaj program kao nekakav hvalevrijedni program. Cijela ta priča nastala je kao ideja da se revitalizira Vižula i da se predstave vrijedni nalazi od keramike do stakla koji su bili na Vižuli. Radionice su potpuno besplatne, zahvaljujući općini Medulin, tako da smo mi tih 6 radionica, znači ukupno ja mislim da je uključeno 80 čak ljudi, mislim da je ukupno uključeno u cijelu tu priču. Zaboravio sam prije spomenuti da još nas očekuje u narednih 2 tjedna prije završnice, znači jedna radionica za djecu iz osnovne škole dr. Mate de Marina, koja će raditi znači, reinterpretaciju antičkog mozaika u kombinaciji sa keramikom i isto tako jedna radionica za djecu iz dječjeg vrtića Medulin. To nas očekuje u narednih par tjedana, još uvijek. Kako dalje? Pa imamo planove za dalje, nadamo se da će suradnja sa općinom Medulin, koji vjerujemo stvar, da će suradnja nastaviti se u ovako dobrom revijalnom tonu kao što je bilo do sada. Planove za neke nove dodatke na ovaj projekt imamo, već smo u razgovorima za neke planove, a tim planovima ćemo možda sljedeće godine. Hvala vam puno. Hvala vama. Kao i svake godine, 27. rujna u cijelom svijetu slavi se Svjetski dan turizma, a ovogodišnje geslo pod kojim se održava je Tourism and Green Investment, turizam i zelena ulaganja. Upravni odjel za turizam Istarske županije već 8. godinu za redom organizira to obilježavanje u Istri, a ovogodišnje izdanje održat će se 30. rujna i 1. listopada od 10 do 18 sati na 67 punktova diljem Istre. Bogati program pripremila je i turistička zajednica općine Medulin. Također ovaj vikend održat će se i vikend antike na Vižuli koji se treba održati prošli vikend, ali nažalost zbog kiše je znači, odgođen za ovaj vikend. Mi pozivamo sve gledatelje da nam se pridruže, da potpune svoje slobodno vrijeme kod nas. Imamo ponude stvarno raznolika, imamo razne radionice, predstave za djecu,
tečajeve ronjenja, zatim ronjenje za iskusnije, izložbeno otvorenom, jahanje, adrenalinski park Džangaluz iz Pomera, ima također je u to uključen rimski tabor, mala škola legionara, gladijatorske borbe, evo svega imamo. Za svakog ponešto, gdje je točan na program, gdje ga mogu naši gledatelji pronaći, gdje se on nalaze? Znači, program imamo na našim službenim web stranicama i na našim društvenim mrežama, također i bit će i u medijima objavljeno, na radiju će se puštati objave, tako da moguće se slobodno pronaći. To kaže vremenska prognoza, bit će sunčano? Je, za sada bit će sunčano i nadamo se da će biti sunčano, tako da može se održati, da nema više odgode. Većina aktivnosti je besplatna ili se nude veliki popusti. Stoga nema razloga da ovaj vikend ne pronađete nešto za sebe. Uz najavu Svjetskog dana turizma i poziv na aktivni vikend zaključujemo ovo tjedno izdanje emisije Medulinska kronika. Hvala vam na pažnji i pratite nas ponovno za tjedan dana na istom mjestu u isto vrijeme. Do gledanja. Selo moje i po svitu od tebi do Boga.